Glavni odbor SDS-a predložio je Vukotu Govedaricu za predsjednika stranke. Konačnu potvrdu trebala bi dati skupština stranke koja zasjeda idući tjedan. Moguće je da bilo tko od članova na samoj skupštini predloži i drugo ime, ali predsjedništvo i glavni odbor stranke imaju jednoglasan prijedlog. Također, SDS se sprema i za unutarstranačke izbore. Predsjedništvo i glavni odbor SDS-a su jednoglasno predložili jednog kandidata za predsjednika ove stranke. Kažu, time su pokazali jedinstvo unutar stranke i dokazali da ih nije pokolebao loš izborni rezultat i odlazak Mladena Bosića. Na ovoj vanrednoj izbornoj skupštini Srpske demokratske stranke Vukota Govedarica će ići kao jednoglasno izabran kandidat ispred predsjedništva stranke i glavnog odbora Srpske demokratske stranke. Donijeli su i zaključak da će u procesu formiranja lokalnih organa vlasti sarađivati sa svojim dosadašnjim koalicionim partnerima, odnosno Savezom za promjene. Miličević je najavio i konsolidovanje unutar samog Saveza. 100% članice Saveza za promjene nisu bile zajedno u svim lokalnim zajednicama, ali to je manji broj lokalnih zajednica u kojima će se redefinisati ovi odnosi i nastojeće se da se u budućem periodu to popravi i Savez za promjene bude jedinstven na svim nivoima, dakle u svim lokalnim zajednicama i šire. Formirali su komisiju koja će analizirati rezultate lokalnih izbora i predložiti mjere za konsolidaciju u onim opštinama gdje su ostvarili loš izborni rezultat. A kada komisija da prijedloge mjera, SDS ulazi u unutarstranačke izbore. U ovom momentu je donešena odluka da se ide na unutarstranačke izbore na svim nivoima i oni će biti održani u periodu od februara do maja mjeseca. Tako da ih u maju očekuje još jedna izborna skupština unutar stranke. SDS će prilagoditi platformu i način rada sadašnjem vremenu i zahtjevima, najavio je Miličević, kako bi spremno dočekali opće izbore. A Vukota Govedarica jedan je od najžešćih kritičara predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. U mandatima u Narodnoj skupštini Republike Srpske posebno je ukazivao na kriminalne afere i sumnjive privatizacije u koje su bili upleteni kadrovi SNSD-a. Javno se i danas dobro sjeća sukoba Govedarice i Dodika i to iz srpnja prošle godine, kada mu je na sjednici Dodik poručio: doći će vrijeme da se i lično obračunamo. Kao ti si neki narodni poslanik, izvini, ja sam predsjednik. Alo, ja sam predsjednik, znaš ti to? Jesi pročitao negdje u novinama da Milorad Dodik predsjednik? Pa naravno, ne znaš ti to ništa. Da imaš imalo poštovanja, ne bi tako govorio. Iz njega viri jedan veliki baja i kabadahi, ali nažalost taj veliki baja nama ovdje i građanima kreira život. Nisam ja onaj koji se bavi sobom, ne ste vi onaj koji se bavite sobom. I nećete vi mene uvaliti onu narodnu da Bog da sam sa sobom zabavi. Ali neka zna Milorad Dodik da će doći vrijeme kad će biti usvojen zakon o ispitivanju porijekla imovine. Pa se onda neće on faliti kako njegov sin ne radi. Što ne radi sin Stojana Župljanina negdje. Eto Milorada Dodika sin ne radi nigdje. Što ne rade druga djeca, porodica poginulih boraca.